Ne mogu ja govoriti u ime naroda. U ime naroda mogu govoriti one koje narod izabere jednim poštenim demokratskim procesom i procedurom, što će, nadam se, biti novi izborni zakon nakon pobjede referenduma i ove referendumske opcije. Ja ću sad govoriti u svoje ime, konkretizirat ću malo ove stvari. Nakon što smo čuli od izravnog aktera kako je išla mukotrpno i koliki je posao doista divljenja vrijedan u sve opstrukcije bio volontera, ljudi koji su ulagali, što je rijetko danas, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire, imati tu vjeru i viziju da se nešto može promijeniti, da se izvučemo iz situacije bilo kukanja, bilo cinizma, i odvajali su vrijeme od sebe, od svojih obitelji za nešto za što vjeruju da se tiče općeg dobra i da će pridonijeti općem dobru. I kad vidite tako nešto, teško jednostavno ostati sa strane, pogotovo ako prepoznate da je stvar dobra, ispravna i vrijedna i korisna, i ne dati onaj svoj minimum. Ja mislim stvarno da sam dao minimum, a to iskoristim prostor medijski kojeg sam imao da tu stvar i podržim i argumentiram zašto je podržavam. Čuli smo također meritorno, stručno od profesora Podolnjaka o svim bitnim aspektima ovog pitanja. Ja ću krenuti dakle iz osobne perspektive, a kroz nju se dotaknuti i općeg, zašto smatram da je ovo dobro i zašto podržavam tu inicijativu. Prvo, zašto uopće mijenjati izborni zakon? Očito zato što nije dobar, očito zato što dijelom sprečava demokratske procese, što dijelom krivotvori, izvitoperuje demokratsku volju građana i kroz svoje posredovanje u konačnici rezultira nečim, a to je Sabor i Vlada i vlast kako gledamo danas, koja jednostavno nije ono što ljudi žele i vrlo lako dokazivo nije ono što su iskazali na izborima i uz ovakav izborni zakon. Uvjeren sam da demokratski procesi u Hrvatskoj su zapeli, da se ne razvijaju u dobrom pravcu, a ono što me u tome učvrstilo je jedna anegdota, o tome sam i pisao, već javno govorio, ponovit ću ukratko. Naime, našao sam u jednom izdanju Danteovog čistilišta, specifičnom, kojem je trebalo nešto za nastavu, koje nisam uzeo u ruke od studentskih dana, mi je ispao podlistak iz Večernjeg lista, kojeg sam davne 95. to bilo, tad sam bio tinejdžer, brucoš, koristio za označavanje stranica. To je podlistak Večernjeg lista. To je vrijeme kad nije bilo ni Jutarnjeg lista, ni Nove TV, ni RTL-a, ni interneta, ni ničega ovoga što nas okružuje danas. Dakle, nakon parlamentarnih izbora koji su održani 95. nakon pobjede u Oluji, u tom podlisku Večernjeg bio je sastav Hrvatskog sabora. Bile su fotografije male saborskih zastupnika i njihove kratke biografije. Sad ajde ja malo to gledam, kako je izgledao taj Sabor 95. Ja sam bio šokiran. Šokiran sam bio razlikom, provalijom koja dijeli taj sastav Sabora koji mi se tada nije činio idealan i ovim na što je Sabor većim dijelom sveden danas. Dakle, bez obzira pripadali oni tada HDZ-u, SDP-u, HSLS-u, HSP-u, dakle, bili oni ove ili one političke orijentacije, većina tih ljudi koji su bili u Hrvatskom saboru 95. su bile osobe sa imenom, s prezimenom, s ugledom u svojim sredinama, s nekakvim karijerama. Nije riječ samo o nekakvim formalnim titulama tipa koliko je bilo akademika ili profesora u Saboru. Bilo je tu i običnih ljudi, seljaka, ali koji su doista bili pučki tribuni, koji su bili poštovane, respektirane osobe u svojim sredinama. I sad se pitam, kad gledam taj Sabor 95. i Sabor 2018. godine, što se dogodilo? Zašto većina saborskih zastupnika danas, čast ovih par izuzetaka koji ne bi ni raspravljali o ovim stvarima da nisu izuzeci, da nisu drugačiji, zašto se Sabor sveo na uglavnom na jednu hrpu bezličnih partijskih poslušnika, pukih podizača ruke? Što se dogodilo? Zašto ta dinamika umjesto da je išla suprotno, da smo nakon izlaska iz totalitarnog sistema, sazrijevanjem demokracije, prihvaćanjem demokratskih uzusa, umjesto da nam to zastupništvo i Sabor izgleda sve bolje i kvalitetnije, zašto je došlo do tog srozavanja? Postavio sam sebi to pitanje. Odgovor je naravno izborni zakon, loš izborni zakon koji je krojen po volji nekih koji ga i danas održavaju ovakvim kakav jest, a rećemo i konkretno koji su to kazni.
S druge strane, u promišljanju ovim stvarima, važan mi je bio jedan teorijski uvid stvari kojima sam se bavio unutar jednog kolegija filozofija u Italiji, a to je jedan talijanski pravnik, politolog i političar, Gaetano Mosca se zvao, živio u drugoj polovici 19. i prvoj 20. stoljeća, smatra ga se jednim od utemeljitelja moderne političke znanosti. Mosca je jedan od teoretičara elita. On smatra da u svakom društvu, bez obzira kako bilo uređeno, uvijek se razlučuje jedna manjina koja vlada, to je elita, i većina, ovo što zovemo narod, raja, nad kojima se vlada. I vrlo zanimljiv mi je bio jedan njegov tekst s kojim se ne slažem u potpunosti, ali mi je dao misliti iz 1883. već, u kojem taj profesor Gaetano Mosca se pita da li opće pravo glasa može doista utjecati na izbor elite. Njegov zaključak je negativan i pesimističan. On tvrdi da u predstavničkom sustavu ne biramo mi naše predstavnike, nego se naši predstavnici izabiru preko nas. O čemu je riječ? On kaže, izbor nam je uvijek unaprijed nužno sužen, pa biračko tijelo u konačnici vrlo malo utječe na izbore. Naime, kaže, izbor ovisi od organizacijskih sposobnosti uz pomoć kojih je neka politička snaga spremna nametnuti se na tržištu glasa. Znate i sami, bez novca, bez medija ili barem bez jake skupine ljudi, evo kao što su ovi na referendumu uspjeli koji vjeruju nešto, teško je probiti se bilo što napraviti. I zaključuje kako je sloboda biračevog izbora ograničena na usko područje igre koje su pripremile organizirane manjine. To nekako vrijeme kad ja držim ta predavanja, imam one izbore gdje smo imali koalicijsku kobasicu HDZ-ovu Karamarkovu i drugu koalicijsku kobasicu SDP-ovu, Milanović ga je tada vodio. I sad vi vidite de facto većina se već ispregovara prije izbora i vi dobijete ponudu od te dvije velike koalicijske kobasice, imate visoki prag od 5%, preračunavanje kakvo jest i strah da vam glas ne bude bačen. Mediji vas pumpaju, stvaraju vam neke podjele, ovo su naši, ovo su partizani, vamo, tamo dovedete se situaciju da začepite nos i glasujete za ove tobože lijevi centar ili desni centar svoj. Igra se nastavlja. Tu su mi se nekako dodatno otvorile oči koliko je ta igra unaprijed već većim dijelom pripremljena, koliko nam je izbor sužen da bi glas uopće vrijedio i bio predstavljen na neki način u Saboru. A da je to posljedica lošeg, neprimjerenog izbornog zakonodavstva. Naravno, u odnosu na drugu polovicu 19. stoljeća, kad Gaetano Mosca piše te stvari, izražava taj svoj skepticizam u parlamentarnu demokraciju i izbore, puno stvari se promijenilo. Došlo je do razvoja medija i do razvoja civilnog društva, koji onda ovu političku klasu, političku elitu barem prisiljavaju da se kvalitetnije obnavlja. Ovo što je profesor rekao, da cirkulira neka svježa krv, a ne uvijek isti njihovi klonovi. Ili barem da se trude da traže bolje kadrove ili stvaraju neku ažuriranu, kvalitetniju, kako je naziva, političku formulu kojom će uvjeriti javnost da bar oni trebaju vladati. Dakle, bolja pravila te igre koja će na koncu ipak izbaciti uski sloj vladajućih, ali nije nam svejedno kakvih. I bar znamo za 4 godine ili ranije, ako su prijevremeni, da ih možemo smijeniti. Dakle, nema idealnog izbornog zakonodavstva. To je utopija. Idealnog u smislu da sad zbrojena sva apstraktno pojedinačna volja tog glasa kojeg svaki punoljetni državljanin Hrvatske ima, da sad savršeno preslika u reprezentativnost u Saboru. Uvijek se nešto gubi i izobliči, ali je pitanje u kolikoj mjeri. U Hrvatskoj s ovakvim zakonodavstvom je to apsolutno previše. Nisam stoga dvojio već 2014. godine, jer su mi te stvari sam sebi osvijestio gdje je temeljni problem, podržati inicijativu koja se 2014. zvala Birajmo zastupnike imenom i prezimenom. Podsjetit ću da je ta inicijativa više manje isti ljudi, puno volontera se uključilo novih kasnije, jer su se dogodile neke svinjarije koje su ljude koji dotad to nije zanimalo ili nije im bilo jasno uvjerilo koliko je nakaradan politički izborni sustav.
Tada je ta inicijativa prikupila više od 380.000 potpisa za raspisivanje referenduma o promjeni izbornog zakona. Točno je bilo 380.649 potpisa. Po mišljenju tadašnjeg ministra uprave Arsena Bauka, to nije bilo dovoljno da ispuni i onako apsurdno visok uvjet od 10% registriranih birača. Jer je Bauk po njemu i po tadašnjoj vlasti u Republici Hrvatskoj bilo registrirano preko 4 milijuna, točno 4.042.522 birača. I to je potvrdio poslije Ustavni sud, iako su podaci Državnog zavoda za statistiku i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje pokazivali da je u tom trenutku u Hrvatskoj imalo prebivalište 3,5 milijuna punoljetnih osoba. Dakle, oni su već tada bili prikupili dovoljno glasova, ali je to na tim makinacijama tada srušeno. Međutim, vrijedio je taj prvi jer mi je bilo silno zabavno gledati u studiju Otvorenog. Zajedno na istoj strani su sjedili, bio je Arsen Bauk i Mlakar. Dakle, SDP-ovac i HDZ-ovac i fizički su mi se nekako tada sličili. Odjednom evo ih zajedno. Grčevito brane ko lijevo i desno krilo u nogometu. Bore se protiv narodne inicijative. Na neki način već se tu dalo nasluti ovo prema čemu sve vodi, a to je ta velika koalicija koju ja kolokvijalno nazivam konačno objedinjenje partije nakon 28 godina. I dobro je, dakle, vrijedilo je i tada i potegnuti, i skupljati potpise i nastupati javno i polemizirati, ako ništa za vidjeti tu dvojicu skupa na istoj strani kako se bore. Što se dogodilo u međuvremenu? Vidjevši da je to ipak veliki broj ljudi, nezadovoljnih, napravili su jedan mali ustupak, a to je uveden je jedan preferencijalni glas, koji je vrlo brzo na sljedećim izborima pokazao zanimljive stvari. Samo jedan jedini tada. On je ograničen time da se može jedan preferencijalni glas, dakle, glasovati, međutim, taj kandidat se diže na listi samo ako je dobio više od 10% ukupnog broja liste, što je na kraju drastično ograničilo broj zastupnika koji je tako izabran, ali ipak su se neke tendencije vidjele. U međuvremenu, kao što znate, dogodili su se u zadnje 2-3 godine, imali smo dvoje parlamentarne izbore koji su doveli do krhkih vlada, vratolomnih koalicija i najsramnijih političkih trgovina viđenih u novijoj hrvatskoj političkoj povijesti. Gdje je do kraja dovedeno to brutalno gaženje i otimanje i izvrdavanje volje birača. Primjerice, ne može me niko uvjeriti da birač, zamislim nekog birača koji je na tim izborima prošlim bio sklon lijevoj koaliciji i dao je listu koju je predvodio SDP kao okosnica te koalicije, ta osoba sigurno nije glasala za to da se dio te koalicije, HNS, nakon nekog vremena odvoji i održava HDZ-ovu vlast. Sigurno. Isto tako s druge strane, teško me uvjerite da netko ko je glasao za HDZ, da je glasao i za tu mogućnost da mu taj minorni HNS vodi obrazovnu politiku. Niti da Pupovac danas radi i ucijenjuje ovo što čini danas. Sigurno nije. Ili teško je pretpostaviti da je i toj političkoj volji tog birača HDZ-a bio namijenjeno ja sam ga nazvao opsceni pljesak kojim su SDP-ovci nagradili kolege iz HDZ-a nakon što su većinski izglasali ratifikaciju Istanbulske konvencije. Imamo zastupnike kao što su Saucha, Glavaš, pa nije zastupnik u Saboru, ali opet u igri Kalmeta, pa Bandić, kod kojih imamo jednu, ja bih to preformulirao kao neku novu vrstu Arhimedovog zakona, a to je što je tijelo te osobe više uronjeno u probleme sa pravosuđem, to je veća istisnuta ljubav prema Plenkoviću i HDZ-ovoj vlasti.
Dakle, mi smo dovedeni do karikaturalnosti. Ne možete vjerovati ovako kad sjednete pa sebi razložite neke stvari. Evo samo ovo, Saucha, Glavaš, Kalmeta, Bandić. Pa ne možete vjerovati na što smo mi svedeni kao zemlja. A što kaže, generacije su to sanjale, davali su živote, zdravlje, da bi gledali, trpili ovo danas što se događa. Kratko bih se, da ne duljim sada, previše da ostavimo vremena i za razgovor, dotaknuo samo 3 po meni ključna elementa predloženog referendumskog pitanja. Prvo je povećanje broja preferencijalnih glasova na 3, što de facto rješava i problem ovih predizbornih koalicija. Jer je besmisleno, dakle, stvarati predizbornu koaliciju ako su 3 preferencijalna glasa, jer bi onda uvijek jedan drugog mogao taj partner koji bi stvorio koaliciju izraditi. Dakle, to rješava i taj problem. Drugi važan element, po meni ključni, uvođenje elektroničkog i dopisnog glasovanja, o čemu je profesor Podolnjak već govorio, a treći je onemogućivanje manipulacije manjinama u političkoj trgovini oko formiranja vlasti. Spomenuo sam ovaj jedan preferencijski glas koji je uveden nakon prvog spriječenog pokušaja raspisivanja referenduma kao nekakav ustupak javnosti, međutim to je ograničeno sa tim da mora dobiti taj jedan više od 10% glasova liste. Međutim, i uz to ograničenje na zadnjim izborima u Sabor ušlo 11 zastupnika koji su preskočili one ispred sebe, a i uspjeli dobiti više od 10% koliko je dobila cijela lista. A podaci su da nije bilo ovog praga od 10%, da bi se samo s jednim preferencijskim glasom, da bismo imali 30 zastupnika izabranih mimo redoslijeda na listama kojih su odredili šefovi stranaka. S 3 preferencijalna glasa, koliko se predlaže u ovom referendumskom pitanju, stvorila bi se potpuno drugačija politička dinamika. Prije svega u pogledu kadrova. Tražili bi ipak bolje ljude i prepoznatljive. Jer zastupnici danas umjesto biračima podnose račun šefovima stranaka. A poltronstvo je najvažniji talenat za ulazak u Sabor u velikim strankama. Sad vi možete reći, pa mogu oni onako sastaviti cijelu listu od poslušnika. Da, ali ako ti imaš mogućnost 3 preferencijalna glasa i imaš više stranaka i opcija, znači to kad ti vidiš negdje osobu imenom i prezimenom koju možeš zaokružiti i koju poštuješ, a ovdje, iako si nekad bio sklon toj stranci, imaš 12 potpuno bezličnjaka koje ne znaš, koji ti ništa ne znači, od kojeg nikoga ni po čemu ne poštuješ. Dakle, drugačija politička dinamika, prije svega kadrovske politike, bi se definitivno imala sa 3 preferencijalna glasa. Primjerice, što je pokazao ovaj jedan samo preferencijalni glas na prošlim izborima. Jedna od osoba koje vedre i oblače Hrvatskom, sadašnji predsjednik Sabora Jandroković, je na izborima dobio 808 glasova. 808 glasova. To ga nije spriječilo, recimo, da naziva politički marginalnom zastupnicu Brunu Esih, koja je dobila 10.471 preferencijalni glas. 13 puta više od njega. 13 puta je ona teža na tržištu glasa, on nju naziva marginalnom. A on postavlja za predsjednika Sabora, zašto? Saucha, spomenuti Saucha, mitski Saucha, koji je bio ključni u ovom političkoj trgovini i preslagivanju, je dobio 534 preferencijalna glasa. E sad, kad imaš tako slabu bazu, onda nije teško okrenuti leđa. Hajde ti okreni leđa 20.000 ljudi koji ste preferencijalni. To je druga stvar. Ta čovjek drugačije se osjeća sa takvom zaleđenom. Ne prodaje se za kikiriki. Moćni ministar Božinović, za njega je glasalo 472 birača. 472 birača. Vi ste ovdje blizu Hercegovine. Ja sam se našalio da je to manje ljudi nego što se okupi u prosječnim hercegovačkim svatovima. Svatovi od 400 ljudi, to su takozvani urbani svatovi. Rekorderka je ipak jedna od HDZ-ovih ratifikatorica Istanbulske konvencije koja je dobila 169 preferencijalnih glasova. Primjer HNS-a kojeg sam naveo, Hrvatske narodne stranke, koja nije ni hrvatska, ni narodna, ni stranka, nego više bi je nazvao jedna nacionalna, odnarođena elitistička klika ili firma. Najbolje pokazuje
do čega je ovo do sad sve dovodilo. Prije svega to predizborno koaliranje. Najveća žrtva je SDP bio njihov. Žrtva su građani Hrvatske u konačnici. Dakle, dok smo imali ovu situaciju klackalice, dvije predizborne trakavice, HNS je sa nekoliko postotaka, koliko je težio, uvijek uspijevao dobro ucijeniti SDP kao okosnicu koalicije lijevog centra i kad su bili na vlasti upravljati s pola države, s pola državnog novca oni upravljaju. Poslije ovog kopernikanskog obrata i odlaska u naručje HDZ-a, godinu dana nakon što su uvukli u Sabor na leđima SDP-a, HNS je danas pao na 1% podrške birača otprilike. Oko 1% se vrti. I unatoč tome, taj HNS vodi reformu obrazovanja. Što je kapitalni projekt za kojeg u normalnim zemljama je preduvjet najširi mogući konsenzus i najjači mogući politički legitimitet. A to je nama smokvin list koji se dao tom marginalnom HNS-u za tu sramnu političku trgovinu. I sad oni s tim mašu, evo oni brinu se o našoj djeci više od nas i oni će spasiti obrazovanje u Hrvatskoj. Vidite do čega to dovodi. Drugi element referendumskog pitanja koji se odnosi na uvođenje mogućnosti glasovanja dopisnim i elektroničkim putem jednako je važan. Tu ću vrlo kratko jer je profesor sve već lijepo objasnio. Jednostavno je nevjerojatno da u vrijeme kada već godinama ja mobitelom nisam ja neki tehnofrik, ali koristim stvari. Dakle, ovom spravom. Plaćam parking, plaćam tramvajske karte u Zagrebu, plaćam račune, kupujem avionske karte. Špeceraj mogu kupiti u Konzumu, preko njega sve i platiti da mi donesu na vrat. A da sve to mogu s ovima, ne mogu glasovati. Estonija je već 2005. Navodim, neću uzmati zapadne zemlje, uzet ću Estoniju koja je imala iskustvo slično povijesno u Hrvatskoj. Već 2005. dakle, zamislite kako su izgledali mobitel, prije 13 godina je to bilo. Uvela internetsko glasovanje na lokalnim izborima. Na posljednjim izborima je oko 25% Estonaca glasovalo elektroničkim putem. Čuli smo kako dopisno elektroničko glasovanje uvelike preporučuju europske institucije. Venecijanska komisija primjerice. Ali kod nas je problem ne samo e-glasovanje, nego je problem i starinsko papirnato dopisno glasovanje, koje odavno funkcionira, evo primjerice navešću samo dvije zemlje, u Italiji i u Bosni i Hercegovini. Furio Radin, dakle, dođe, talijanska država pošalje, vidio sam kod jednog prijatelja koji je talijanski državljanin u Zagrebu, kuverta, listići, potpišeš to sve, glasuješ, zapečatiš, pošalješ i zašto mi to ne možemo? Kako to da i Bosna i Hercegovina naprednija od Hrvatske? U sve izborna natezanja i makinacije koje tamo postoje. Zašto toliko zaostajemo? Odgovor je jednostavan. Čuli smo da izlaznost na izbore parlamentarne u Hrvatskoj 52% bila na zadnjim, a na svake izbore izlazi klijentelistička baza uvijek 100% velikih stranaka. Dakle, što je manja izlaznost ukupna, to je veći udio njihove ove sigure. I njima odgovara manja izlaznost. Dakle, osigurava veći razmjerni udio njihovih sigurnih birača. I oni čine sve da ta izbornost bude što manja. Čuli smo problem iseljavanja mladih ljudi, prije svega iz Hrvatske. Taj mladi koji je morao otići izvan domovine raditi, sigurno nije bio ušemljen u postojeće strukture. Znači, očekivati je da neće glasovati za opcije koje održavaju ovo stanje koje su ga stvorile, nego vjerojatno za neke alternative. Ali je otišao u Irsku ili Njemačku, super, neće glasovati. Teško će on sad iz Dublina potegnuti baš taj vikend u Metković ili Zagreb ili Požegu ili ne znam gdje da glasuje. Zašto da mu damo mogućnost da glasuje i da izražava nezadovoljstvo nam? Dakle, sve je jasno. Treći element, i tu ću završiti, referendumskog pitanja koji je nekako najviše podigao prašine. Jako mi je zabavna jedna stvar. Dakle, ovi mediji nezadovoljnički koji kritizerski nastupaju prema svemu, ništa ne valja, treba iseliti, nije ni trebalo stvarati državu i tako dalje, su svi skočili protiv promjene izbornog sustava. Zanimljivo, ništa ne valja, a onda kad se nešto konkretno hoće promijeniti, tad guše to na svaki mogući način.
Najviše su skakali na ovo pitanje oko biranja zastupnika nacionalnih manjina. Sami ti zastupnici, dio njih, je zadnjom političkom trgovinom u preslagivanju vlade doveo do apsurda tu svoju poziciju i način na koji su izabrani i legitimitet kojeg nose. Iako bi bilo najlogičnije po meni da se Hrvatska povela za većinom europskih zemalja koje nemaju rezervirana mjesta za manjine u parlamentu, nego pripadnici manjina glasuju jednako kao i svi drugi građani, između ostalog Austrija, Češka, Mađarska, Italija, Litva, Nizozemska, Poljska. Recimo u Luksemburgu 36% stanovništva čine manjine, ali nemaju nikakva rezervirana mjesta. U Nizozemskoj 23%, u Austriji 15%, u Estoniji preko 30%. I to niko nije nazivao segregacijom. Međutim, organizatori su išli s mekšom varijantom. Pretpostavljajući kako će se dizat kuka i motika, išli su s varijantom prema kojoj u Saboru i dalje ostaju zastupnici manjina izabrani na posebnim listama, ali oni više ne mogu odlučivati o povjerenju vladi i donošenju državnog proračuna. Bolje bi bilo da se to skroz ukinulo po mom mišljenju, ali ovako je korektno. Ne radi se ni o kakvom diskriminiranju pripadnika manjine, jer on može sam odlučiti hoće li glasovati kao i svi ostali, kao što većina građana glasuje za ove opće liste, što nota bene golema većina pripadnika nacionalnih manjina već i čini, ili će se odlučiti da glasuju za ove posebne liste gdje imaju garantirane fiksne zastupnike, ali ako se odluče za to, oni neće moći odlučivati o sastavu vlade, nego će se baviti stvarima zbog kojih su i stavljeni na posebnu listu, imaju fiksirana mjesta i zbog kojih su na neki način privilegirani, a to je da u Saboru artikuliraju pitanja vezana za specifične neke teme, interese te manjinske zajednice koju predstavljaju, a ne da politički trguju, ne da budu etnobiznismeni, kao što je rekao Ivo Josipović, evo da citiram nekoga s lijeve strane. Sad, što se ovim želi? U biti samo da se formalizira nešto što je donedavno bio samorazumljiv dobar običaj. Dakle, nije to bilo nigdje fiksirano, ali je bilo samorazumljivo da pripadnici manjina će pustiti da se formira većina i da oni onda pristaju s tu većinu, bila ona lijeva ili desna, svejedno. Međutim, nakon što su Pupovac i kompaniji počeli otvoreno politički trgovati, očito se javlja potreba da se to zakonski utvrdi i regulira. U ovom smislu ovog pitanja, što smatram da je apsolutno prihvatljivo, ako se već nije išlo na to da se potpuno ukinu te posebne manjinske liste, da na taj način privilegirani izabrani manjinski predstavnici ne mogu odlučivati o sastavu vlade i proračunu, nego da onda, kao što to su činili u praksi i ranije, pristaju uz formirane vladajuće većine od onih koji su izabrani na općim listama, za koje mogu i oni glasovati ako hoće. Jer treba podsjetiti da za razliku od ostalih zastupnika koje biraju svi građani, onaj s manjinske liste je dakle izabran na poseban način, u prosjeku s 10 puta manjim brojem birača, a taj privilegij mu je dan ne zato da on trguje i mešetari oko toga ko će sastaviti vlast, nego da u Saboru artikulira, kao što sam već rekao, posebne interese i teme važne za tu manjinu. Što će se događati? Ne znam, granica bešćutnosti, bahatosti, ja bih čak rekao neke lude hrabrosti, jer zato treba imati ne samo obraza, nego i hrabrosti izjavljivati ovo što izjavljuje Lovro Kuščević, a onda ići u ulicama hrvatskih gradova gdje je 10% ljudi, više od 10% ljudi stavilo svoje ime, prezime, OIB za nešto što je njihovo građansko pravo. To na takav način, s takvim prezirom i podaštavanjem gasti odnositi se prema tome. Nekako slutim da neće imati hrabrosti ipak preko tog apisa i nadam se bi to moglo stvarno da dovesti do ozbiljne radikalizacije i mislim da bi mogli osjetiti što je onda ulica i pravi prosvjet da pokušaju osporiti broj glasova. Ako stvar dođe na Ustavni sud, teoretski mogu zamisliti, iako pravno ja kao laik ne vidim nikakav argument zašto bi palo i ovo drugo pitanje oko zastupanja manjina,
jer ne misli da je diskriminira neko ko ima mogućnost glasovati, evo volio bi profesora još čuti po tom pitanju, ako može glasovati za opće liste kao i svi ostali, ili hoće koristiti privilegije, ali onda to nosi ograničenja neka tako izabranim zastupnicima. Ali, kažem, mogu teorijski zamisliti da Ustavni sud možda obori ovo drugo pitanje, ovo prvo pitanje od 3 preferencijalna glasa, uvođenju e-glasovanja, smanjenju praga na 4%, to jednostavno ne mogu zamisliti da bi to mogli oboriti. Evo, tako da osobno i tu bi zaključio, ja mislim da je ovo dobivena ne samo bitka nego i rat, da će se na koncu referendum raspisati, a onda gospoda iz velikih stranaka koji imaju toliku potporu naroda, nek pozovu svoje simpatizere, nek izađu onda na taj referendum, glasaju protiv promjene izbornog zakona i pošto njih narod toliko voli i podupire, neka onda preglasaju nas koji smo nezadovoljni sadašnjim izbornim zakonom. Evo, fair play. Hvala.